Da, izvolite. U ime kluba zastupnika Mosta tražim stanku od 5 minuta. I tako je sve počelo. Most je tražio glasovanje o izvješću o radu HNB-a. HDZ je smatrao da je dovoljno da ga se primi na znanje. Predsjednik Sabora stanku Mostu nije dao, pa su njegovi zastupnici napustili sabornicu. Mi nismo završili glasovanje uopće. Uzalud apeli jer je za Mostom otišla i koalicija Hrvatska raste, domoljubna, sama u sabornici. Da, naravno, kvoruma nemamo. Ivan Šuker ponašanje Mosta nije zadovoljan. Odgovorni ljudi to ne rade, prijepore rješavaju na sastancima i gotovo. Naravno da se tako ne ponaša odgovoran partner, ono što smo se dogovorili da bude na dnevnom redu, stavi na dnevni red. Izvješće o radu guvernera Vujčića Most je htio odbiti, iako na njega nije imala primjedbi Oreškovićeva vlada, u kojoj su i Mostovi ministri. No nekima je to očito promaklo. Ovo izvješće nije prihvatila ova vlada, to je prihvatila prošla vlada. Oporba kritizira vladajuće. Mi imamo vladajuću većinu koja nije u stanju donijeti niti jednu odluku. Most i HDZ-u priuštio novi udarac nakon što je s oporbom prvo izglasao Ranka Ostojića za šefa odbora za unutarnju politiku. O novoj krizi domoljubna koalicija popodne iza zatvorenih vrata. Unutra žustra rasprava, a pred kamerama tvrde sve u redu. Ima li problema u koaliciji? Ne. Ponaša li se Most kao oporba? Ma ne. Ništa, hvala. 2 sata poslije, dogovor s Mostom ipak je pao, a kriza relativizirana. Jedan mali nesporazum koji smo mi vrlo jednostavno razriješili. Dogovorili su se da će se u radu HNB-a, kad se zato steknu uvjeti, ipak glasovati. Popustili ste na kraju? Ne, nismo popustili i uopće ne funkcionira naš dogovor na taj način da neko popušta, nego se oko stvari dogovaramo. U HDZ-u neslužbeno se žale na nelojalno ponašanje Mosta. Javno da je riječ samo o komunikacijskom propustu, pa saborsku zbrku zaključuju pjesnički. Ma nije važno ko je kriv, važno je da se pronađu rješenja.